Svima nam je poznata ljepota Jadrana. Bistro i čisto more, stjenovite obale s drvenim kamenim gradovima. More, međutim, nije jedino bogatstvo Hrvatske. Rijeke su jedno od najvećih. Trome i mutne panonske rijeke plavljenjem iskazuju svoju nadmoć. Kratki brzaci gorskih rijeka svom silinom poskakuju preko zapijenjenih stijena, dok se karlovačke, krške rijeke elegantno slijevaju preko sedrenih slapova u zelenilo ujezerenog toka. Ličke rijeke vijugaju krškim poljem poput zmije i nestaju u vječitoj tami podzemlja. Jadranske rijeke predaju se moru u ljepoti svog estuarija ili se stapaju s njim, grleći ga svojom prostranom deltom. Tako raznolike i tako očuvane kao možda nigdje u Europi, rijeke Hrvatske još uvijek slobodno teku. Na samom sjeveru Hrvatske, kroz pitomu ravnicu, teče rijeka Drava, gdje svojim tokom ujedno formira prirodnu granicu s Mađarskom. I dok su nizinske rijeke u Europi velikim dijelom uništene branama i regulacijama, Drava je u Hrvatskoj još uvelike sačuvana tih ubojitih okova. Nosila je stijene iz udaljenih Alpa, mrveći ih u svojoj zapijenjenoj utrobi i sijući ih kao pijesak i šljunak. Iako s jedne strane uzima život nemilosrdno derući obalu, s druge ga strane daje, vraćajući što je uzela i taloži šljunak ili pijesak u vidu sprudova. Ušće Mure u Dravu u posljednjih je 100 godina više puta promijenilo lokaciju. Rijeka ovdje sama bira svoj put i sama sebi stvara granice. Prizori su to koji izgledaju kao scene apokalipse, ali zapravo su scene rađanja. Drava ovdje ima prostora da erozijom i taloženjem sedimenta stvara nova, odnosno neprestano obnavlja stara staništa. Sprudove, strme obale, rukavce i mrtvice te šumu. To je ključ njene biološke raznolikosti. Za niskog vodostaja sprudovi se uzdižu iz rijeke i izgledaju kao samo beživotne naslage sedimenta. Mnoge se ptice dolaze hraniti na sprud naplavinama koje izbacila rijeka. Na još nezaraslom sprudu kulik sljepčić kao da izranja i šljunka. Nakon parenja, ženka sada leži na jajima. Samo je malo razgrnula kamenčiće i položila ih među njih. Njena se jaja izgledom teško razlikuju od oblutaka, pa će tako biti sigurnija od potencijalnih grabežljivaca. Kulici se slabo mogu braniti, pa često pribjegavaju lukavstvu kako bi zaštitili svoje potomstvo. Kad uoči potencijalnu prijetnju, odvlači pažnju od jaja sjedajući na lažno gnijezdo. Isto tako privlači pažnju na sebe hineći da joj je slomljeno krilo. Čim osjeti da je opasnost prošla, brzo se vraća s lažnog gnijezda i sjeda na ono pravo. Na dravskim sprudovima svoj dom i mjesto za gnježđenje nalazi još nekoliko vrsta ptica. Crvenokljuna čigra jedna je od njih. Voli društvo, pa je čak 30 parova ovdje svilo svoja gnjezda. Njihova brojnost povećava sigurnost od nametljivaca. Jaja su već izležena, također na golom šljunku. Otok je zaštićen od kopnenih grabežljivaca, ali ako zatreba i roditelji čigri agresivno će štititi svoj podmladak. Koji tjedan kasnije, mladunci su se tek izlegli i potpuno ovise o roditeljima. Odrasli su i jedina zaštita od nemilosrdnog sunca, toliko jakog da od vrućine isijavaju i valutice šljunka. Čigre lete uokolo, patrolirajući za ribama. Mogu lebdjeti u zraku dok pogledom skeniraju svoj plijen.
No, to nije njihovo jedino oružje. Ubojita kombinacija brzine, agilnosti i timskog rada čini ih moćnim lovcima. Kad lociraju jato ribica, nastaje sveopći napad. Kao da su bombe, čigre se bacaju na glavce u vodu. Zaranjaju poput pravih ronioca i bez problema hvataju ribu u njenom staništu. S ribicom u kljunu vraćaju se do gladnih mladunaca. Najmlađi ptići još nespretno gutaju svoje prve obroke. Živo je i na odronjenim obalama. Ovdje pak strmina pruža sigurnost od napasnika, pa se tu gnjezde bregunice. Ove ptice srodnice su lastavicama, samo su zdepastije, smeđe i kraćih krila. Zajedno živi nekoliko desetaka, čak i 100 parova ovih ptica. Svojim nježnim nožicama dube do metar dugačke kanale na čijim su krajevima okruglasta gnjezda. Sada, u kasno proljeće, mladunci su se izlegli i treba ih stalno hraniti. Vreva oko kolonije podsjeća na pčelinjak. Roditelji u potrazi za hranom ne trebaju ići daleko. Kukci uz površinu rijeke laksu i ukusan plijen. Na meniju su najčešće mušice i komarci. Jedan par bregunica dnevno pojede i 1000 krvožednih komaraca. Proždrljivi mladunci nestrpljivo čekaju. Samo što ne padnu iz otvora rupe dok ih roditelji hrane slasnim zalogajem. Mnogo manje brojni, ali zato šareniji susjedi su pčelarice. I ove ptice buše slične kanale s gnjezdom. Prije gnježđenja mužjak mora dokazati da je vrijedan ženke. Svojoj budućoj partnerici donosi ukusan zalogaj. Pčelu, osu, muhu, bumbara, veliko vretence, čak i strašnog stršljena. Tek onda može postati otac. Od matice odvaja se rukavac koji teče uz rijeku. Često i sam meandrira kroz poplavno područje. Struja je u njemu sporija, vegetacija bujnija. To je ni kopno, ni voda. U vodi plivaju zmije, a na pašu stižu jeleni i srne, životinje šume. Brste svježe grančice vrba. Rukavci su smočnica prepuna hrane za sve. Dabar se prije svitanja sprema s noćne smjene na zasluženi odmor u svoj brlog. Plitka i sporija voda obiluje ribljom mlađi, omiljenom hranom za ptice. Poplavna područja ključna su mrijestilišta riba. Tu dolaze i ptice močvarice s obližnjih gnjezdilišta da se hrane u miru. Crna roda rijetka je i plašljiva gnjezdarica, no za razliku od sive čaplje, lovio je eksplozivan i aktivan. Male, bijele čaplje pak izvode pravi balet. Sprudovi su u svibnju u opasnosti. Vodostaj opasno raste. U planinama gdje izviru topi se snijeg i stvara bujice, a u nizinama ih pune i kiše. Korita rijeka postaju pretjesna za toliku vodu. U proljeće nizinske rijeke bujaju vodom. Crvenkasta Drava prepuna vode spaja se sa smeđim nabujalim Dunavom.
Vode dviju rijeka još stotinama metara nakon ušća odbijaju se izmiješati. Dunav je velika, srednjoeuropska rijeka, a kad naraste, ogromne količine vode više ne može zadržati u svom koritu. Višak te bujice prelijeva se u prostrano poplavno područje. Jedno od najdivljijih i najvećih je Kopački rit. Voda u njega ulazi Dunavcima, prirodnim rukavcima. Stoji tjednima ili čak mjesecima usred tršćaka i vrbika, stvarajući ogromnu močvaru. Ovo je sada raj za vodozemce i gmazove. Voda je još uvijek hladna, pa se barska kornjača penje na naplavna stabla tražeći mjesto za sunčanje. Za jakih poplava takvih mjesta sve je manje, pa su se oklopnjaci natiskali na stablima kako bi se ugrijali. Zelenim žabama hladna voda ne smeta. Ovi proždrljivi lovci pritajeno čekaju, a onda se eksplozivno bacaju na kukce. Ženka vretenca polaže jaja u močvaru. Međutim, treba paziti da ne postane ruča gladnih riba. Mnoštvo ribe, vodozemaca i gmazova privlači mnoge ptice močvarice. Nastaje ogromna biološka raznolikost. U Kopačkom ritu zabilježeno je oko 300 vrsta ptica. Čubasti gnjurci i bjelobrade čigre samo su dio stanara Kopačkog rita. Ne samo da su biljke i životinje prilagođene dugotrajnoj vodi, već poplave održavaju ovaj izuzetno bogat ekosustav rita. Kako prolazi vodeni val, dio vode povlači se nazad u rijeke, a za njim ostaju samo dublje bare. Sunce pomalo isušuje ostatak rita. Na blatni rukavac izlaze i divlje svinje. U rano proljeće krmače vode mladunce na hranjenje. Mulj, koji je rijeka nanesla, bogat je supstrat za mnoge gomolje i ostalu sočnu hranu ovim životinjama. Sive čaplje bez muke se goste na sukanim ribicama. I zmija bjelouška nanjušila je siguran i lak ručak. U preostalim lokvicama guta ribice koje su i onako osuđene na smrt. Kopački rit, zemlja je obilja. Dublje i trajnije bare postaju topla juha, idealna za razvoj mnogobrojnih vodenih životinja. Ovdje vrve milijuni ličinki komaraca. Kad se izlegu, Kopački rit postaje nesnosan od ovih letećih krvopija. Potkraj kolovoza, kad su dani još topli, ali jutra sve svježija, u jelenima se budi nagon za razmnožavanje. Veliki mužjaci u predvečerje izlaze na čistinu i počinju rikati. Šuma odjekuje od ljubavnog zova. Svaki mužjak nastoji stvoriti harem ženki koje ljubomorno čuva od konkurencije. Od neprestanog čuvanja ženki, borbi, ozljeda i ostalih napora smršave i 30 kilograma. Intenzitet glasanja pokazuje snagu i kondiciju, pa se mlađi jeleni klone mužjaka u naponu snage. Lonjsko polje ogromno je poplavno područje uz rijeku Savu, veliku srednjoeuropsku rijeku. Sava se izlijeva u rano proljeće i plavi prostrana polja i poplavne šume. Hrane ju i manje riječice poput Lonje, Ilove i Struga. Voda je u polju upravo za vrijeme selidbe ptica. Prepuna je hrane poput trostrtog stola za gladne i umorne putnike na sjever. Najčešće se ovdje goste čurlini koji mogu gacati po vodi svojim dugim nogama. Sve to nadgleda orao štekavac. On je stalni stanar Lonjskog polja, a livade su njegov teritorij. Livade ostaju pod vodom danima, čak i tjednima. To je idealna prilika za mrijest mnogih životinja.
Mukači u proljeće priređuju spektakularni koncert. Plutajući mužjaci pjevom privlače ženke. Klasaju se u zborovima, natječući se sa suparnicima. Čubasti gnjurac nije muzikalan, ali je zato vrsni plesač. I mužjak i ženka ritualno učvršćuju vezu pripremajući se za skoro podizanje mladunaca. Jezero postaje prava plesna pozornica. Iz Save i ostalih rijeka u polje ulaze i ribe. Babuške se mrijeste kad se mulj slegne, a voda zagrije na proljetnom suncu. Više mužjaka naganja ženku, svaki u nadi da će baš on prenijeti svoje gene novim ribicama. U sjeni hrasta, jasena i johe kornjače se upravo pare na stablu usred vode. S oklopom na leđima to nije ni malo lako. Ženki je međutim dosta i mužjak pada u vodu. U Lonjskom polju čovjek se prilagodio poplavama, ali i na suživot s divljim životinjama. Na prostranim poplavnim pašnjacima stoka pase zajedno s divljim životinjama. Svinje uživaju u blatu nakon povlačenja vode iz polja. Konji se u polje vraćaju nakon zime provedene u staji. Uživaju u novostečenoj slobodi i jurcaju pašnjakom. Uz njih su i krave. Vlasnici ih redovito posjećuju i napajaju, ali životinje se same brinu za hranu. Blago ostaje na pašnjacima cijele godine, izuzev zimi i za vrijeme velikih poplava. Stoka pase sa čapljama te ostalim pticama močvaricama. U proljeće od poplave ostaju tek male bare, koje sada vrve životinjama. Usred tog krajolika stara su posavska sela. Ljudi su ovdje oduvijek živjeli s poplavama. Niska polja su ostavili kao pašnjake, a na uzvišenim gredama obrađivali polja i gradili kuće. Rode su se tek vratile u selo. Potrebno je prvo popraviti gnjezda na krovovima starih kuća. Glasnim klepetanjem razgovaraju i potvrđuju doživotnu vezu. Nakon toga mogu se pobrinuti i za ovogodišnji podmladak. U selu Čigoć gnjezdi se čak 20 parova ovih velikih bijelih ptica. Masivna gnjezda stoje na starim posavskim kućama. Sagrađena od hrastovih greda, kuća se može razmontirati i u slučaju visoke vode preseliti. Roda ne mora daleko po hranu. Dovoljno je da sleti na vlažne livade i šume neposredno uz kuće. Mjesec dana kasnije, mladi su se izlegli iz jaja. Roda neprestano mora donositi hranu za gladne mladunce. Žabe su vrlo čest plijen, no prava poslastica je zmija. Ali je nezgodno dugačka, pa
se svi istovremeno otimaju za nju. Početkom ljeta zahtjevi za hranom sve su veći. Roda odlazi na pašnjake i lovi tik u stoku. Vješto traži plijen među kopitima krava i konja. Svaki zaloga je bitan, pa se zadovoljava i kukcima. Vrućina i komarci osvajaju polje. Konji traže osvježenje u barama koje postaju sve manjima. I krave traže osvježenje, kao i pojilo. Na krovu je sada pakleno vruće. Osim što daju spasonosnu sjenu, roditelji napajaju mladunce vodom. Ujedno ih i hlade prskanjem kao iz tuša. Na najužem dijelu Hrvatske počinju brda koja pomalo prerastaju u planine. Mekanu zemlju ovdje preuzima čvrsta stijena. Krš je to koji vlada gotovo polovicom Hrvatske. Ogromna količina kiše zaljeva ove planine. To je najvlažniji dio Hrvatske s preko 3000 litara kiše godišnje. Gorski kotar je planinsko područje obraslo nepreglednim šumama. Njima caruje medvjed. Hrvatske planine ne prelaze 2000 metara, pa nema mnogo monolitnih vrhova. Duge, hladne zime pretvaraju ovo područje u zemlju snijega i leda. U rano proljeće sav se taj snijeg otapa. U planinama brzi planinski potoci i riječice zapjenjeno jure preko kamenog korita. U to doba obale se okite proljetnicama. Voden cvjetovi se roje iznad vode. Nakon parenja, ženke će položiti jaja na riječno dno. Vodenkos se gnjezdi uz brzake, hraneći se upravo njihovim ličinkama. U vodi ih pak vrebaju pastrve, simbol brzih planinskih rijeka. U planinama Hrvatske teče, međutim, malo rijeka. Voda brzo prodire u podzemlje kroz šupljikavu podlogu dinarskog krša. Rijeke se stoga pojavljuju u podnožju planina gdje ih na površini zadržavaju nepropusne stijene. Kupa teče između nižih brda gdje bujna vegetacija skriva stijenu. To je područje zelenog krša. Iako izvire tek 10 kilometara od mora, njene vode teku prema sjeveru kako bi se sjedinile sa Savom i postale dio Dunavskog sliva. Kupa teče prema Karlovcu, gradu na 4 rijeke. Mrežnica, Korana i Dobra ovdje se sjedinjuju u Kupu. Mrežnica spaja dvije suprotnosti. Izuzetnu bujnost i fenomen krša. Tamo gdje bi trebala teći brza, ali jednolična rijeka, nalaze se barijere sa slapovima, te mirni, ujezereni tok rijeke. Preko barijera prelijeva se čak 100-tinjak slapova. Mrežnica je poput Plitvičkih jezera, no njeni slapovi razvučeni su na 60 kilometara toka. To su niske kaskade, često u obliku terasa. Unutar slapova pravo je grotlo u kojem se kovitlaju zrak i voda.
Koja je to tvar stvorila barijere kojima je pregradila rijeku, učinivši da se prelijeva preko njih? Sedra je glavni kipar ovog riječnog krajolika, a time i živog svijeta. Da bismo otkrili kako nastaju, moramo zaviriti u same slapove. Voda, koja prolazi kroz stijene krša, prepuna je otopljenih iona vapnenca. Ovdje, u slapovima, ti se nevidljivi ioni nanovo udružuju u kristaliće. Jedan od ključnih sastojaka za nastanak sedre u tom ždrijelu slapova mjehurići su zraka. Tu u igru ulazi i drugi ključni sastojak, vodena mahovina. Svojim tjelešcima zarobljava vapnenac kako ga voda ne bi odnijela. Nastaje sedra i prekriva mahovinu tvoreći na njoj finu smeđu koricu. S vremenom ona uguši mahovinu i ugradi je u sebe. Smrt mahovine rođenje je nove stijene. Dok ostale stijene rastu milijunima godina, rast sedre može se pratiti u životnom vijeku čovjeka. Na nejakim tjelešcima mahovine, stalnim prirastom sedre nastaju i najveći slapovi. Što je više prskanja, to će slap biti jači i veći. Međutim, već iza slapova, mrežnica pokazuje drugačije, gotovo suprotno lice. Barijera je usporila tok, pa voda gotovo jedva teče. To je prava tekuća močvara. Na rubovima raste šareno vodeno bilje. Tu su i nezaobilazne patke. Utrobu sedrenih voda čini zeleni svijet. Sedra je ovdje izgradila nevjerojatan reljef velikih stijena i uskih prolaza. Na drugim mjestima dno postaje prava džungla vodenog bilja. Savršeno za rast lopoča, lokvanja i mnogih drugih močvarnih biljaka. Mjestimice stabljike lopoča uzdižu se iz šumovitog dna, gotovo dodirujući se s nagnutim granama vrba i joha nad vodom. Kroz tu podvodnu šumu mirno plove jata ribica. Obilje prirode privuklo je i modernog čovjeka. Ljeti se na mrežnici traži razonoda i uživanje daleko od vreve pretrpanih morskih plaža. Kupanje, veslanje, sunčanje, prskanje u slapovima samo je dio uživanja na rijeci Mrežnici. Mnoge hrvatske rijeke obiluju sedrom. Ova tvar pregradila je i tok rijeke Korane. Ona ima jedan od najljepših izvora na svijetu – Plitvička jezera. Smještena su usred gustih ličkih šuma. To su u biti protočna jezera gusto pregrađena sedrenim barijerama koje tvore poznate slapove. Gdje se zadnje jezero ruši i spaja sa slapom Plitvice, nastaju sastavci. U tom čudu prirode rađa se Korana. Ne nastaju sve rijeke uz prštanje slapova. Neka vrela potpuno su mirna, ali ne i manje atraktivna. Duboko iz podzemlja na površinu izbija voda tvoreći mirno jezerce. Neka od vrela dosežu i preko 200 metara dubine. Iz njih potom teče rijeka. Takva je gotovo polovica krških vrela. Dio tih izvora nastaje u krškim poljima, visoravnima između brda ili visokih planina.
Lika, podno Velebita, mjesto je surove hladnoće. U proljeće se tope snjegovi i nastaje ogromna količina vode. Rijeka Suvaja kod Lovinca teče samo u vlažnijem dijelu godine. Obilje kiša i otopljeni snijeg s Velebita ispunjavaju njeno korito. Već za koji tjedan vode je manje, a uskoro će i presušiti. Ipak, voda negdje ostaje duže. Krbavsko polje u proljeće je ogromno jezero. Vodu ovdje nije donijela rijeka, već se diže iz podzemlja. Voda je u kršu neraskidivo povezana s podzemljem, a rijeke su često samo njene kratkotrajne površinske manifestacije. Fini sediment s okolnih brda začepio je porozno dno krških polja i stvorio ravnicu. Njome često teku rijeke. Tok im je miran, a nerijetko meandriraju. Uz Dretulju su razvijeni cretovi, posebne biljne zajednice. Tlo je u njima stalno vlažno, zahvaljujući i mahovinama koje poput spužve skladište vodu. Tu raste pravi mali botanički vrt, vlazi prilagođenih biljaka. Tu uspijevaju šaševi, suhoperke, orhideje, ali i biljke mesožderke. U stalno vlažnom tlu s malo hranjivih tvari te grabežljive biljke moraju nadoknaditi nedostatak mineralnih spojeva iz tla. Tustica kukcolovka zato svojim ljepljivim listovima lovi kukce. Mrav je neoprezno ušetao na biljku i sad ga ona razgrađuje. Najpoznatija lička rijeka Gacka izvire na početku Krškog polja. Dugačka je čak 11 kilometara. Ptice ovdje nalaze obilje hrane. Gnjurci su tu pronašli dom i bave se podizanjem potomstva. Roditelji zaranjaju za hranom, a mladunci ih prate. Često su i topla platforma za odmor ptića. Unatoč ledenoj vodi koja ni ljeti ne prelazi 11 stupnjeva Celzijusa, njeno je korito bujno zaraslo. Među biljem skrivaju se ogromne pastrve, pravi rekorderi. Gacka je zbog njih meka za mušičare. Ovdje vrijede stroga pravila. Lovi pa vrati. Blagodati rijeke i ravnice privukle su i ljude. Ljudi su od davnina koristili snagu rijeke i na njenim vrelima izgradili vodenice. Drveni mlinovi na Majerovom vrilu Gacke skladno se uklapaju u rijeku. Težak mlinski kamen melje žito i pretvara ga u mirisno brašno. U doba bez električne energije ljudi su gradili ovakve vodenice na mnogim našim rijekama. Slapovi su prirodni izvor energije, pa i logično mjesto za podizanje mlinova. Vodenica na Mirni u istarskom selu Kotli jedna je od najljepših. Nenametljivo iskorištava dio energije prirodnih slapova, stapajući se svojim izgledom s krajolikom. Rijeka je ovdje usjekla uzak kanjon, a vrtlozi struje stvorili su udubljenja nalik na kotlove. Prema njime, selo je i dobilo ime. Nedaleko, preko predivnih slapova teče rijeka Pazinčica.
pod starim gradom Pazinom, rijeka ulazi u čudovišno grotlo. Iza zadnjih slapova i brzaka nestaje u tmini podzemlja. Krške rijeke često izviru na jednom kraju polja, a već na njegovom drugom kraju završavaju svoj tok pod suncem i poniru u mračno podzemlje. Rijeke se stoga nazivaju ponornice. Oku nevidljive, u vječnoj tmini nastavljaju teći podzemne rijeke. Voda rijeke Ponornice i dalje nastavlja svoj tok daleko od pogleda, kroz unutrašnjost planine i izvire u nižoj stepenici, u nižem polju. Rijeka Lička Jesenica ponire u spletu rukavaca i jezeraca. Kad ponovno izvire, njene vode poznajemo kao rijeku drugog imena. Sada se zove Slunjčica. Što se više približavamo moru, krševitost sve više raste. Područje između Ličkih polja i obale zauzele su gorostasne planine. S druge, krševite strane Velebita, rijeka Krupa prolazi jednim od najnegostoljubljivijih krajolika Hrvatske. I usred tog vrelog pakla sjeverno-dalmatinske zaravni žubori neopisivo osvježavajuća voda. Krupa je ovdje stvorila zelenu oazu. Njen zaštitnik su strme litice i sipari kanjona koji se u vrućim ljetnim danima toliko zagriju da ondje mogu preživjeti samo najotporniji organizmi. U svega 7 km toka, rijeka Krupa skriva toliko draži u svojem dubokom kanjonu da se lako mjeri s mnogo dužim rijekama. Huk vode je sve prisutan, jer tok su ispresjecale sedrene barijere, baš kao i na Mrežnici. Preko njih stropoštava se voda u spektakularnim slapovima. Sve je ovdje djelo sedre, tog kamenog majstora. Mekano, žučkasto korito, slapovi, podvodne špilje. Ta živuća, šupljikava stijena stalno raste i transformira krajolik. Kudin most izgrađen je također od sedre. Prema predaji, podigao ga je zaljubljeni pastir Kude kako bi došao do svoje drage na drugoj obali. Krupa se uljeva u rijeku Zrmanju. Ne spajaju se tu samo vode, već i dva impozantna kanjona. Odmah iza sutoka strmoglavljuje se Zrmanjin slap Veliki Buk. Niz 11 metara visoku barijeru u potpunosti obraslu travom, u bijelim mlazovima pršte milijuni sitnih kapljica. I Cetina izvire u dubokom jezerskom vrelu na rubu Krškog polja. Leptiri traže i vodu i hranu uz vrelo. Vlaga, ali i izme drugih životinja mame ove ljepotane. Cetina potom vijuga podno moćne Dinare. Ljeti njen tok izgleda kao u afričke savane. Na drugoj polovici toka i Cetina se diči impresivnim kanjonom. Snaga vode milenijima je produbljivala korito kroz čvrstu stijenu, a sa strane su ostale gole litice. Ova divljina
prohodna je samo čamcima za rafting. No, kod Zadvarja, Cetina ulazi u tako strm klanac da ni čamac više ne može proći. Probijanje kroz kanjon sada je moguće samo veranjem u stijene ili kroz struje brzaka. U ovoj divljini, uz slapove, pršti i adrenalin. Veličanstveni slap Gubavica usred je tog čudesnog ambijenta. Tvore ga dvije glavne stepenice visoke gotovo 50 metara. Krka je još jedna jadranska rijeka koja se probija kroz negostoljubivu Kršku zaravan. Po izlasku iz kanjona usporila ju je sedrena barijera i stvorila ogromno Visovačko jezero. Na otočiću, unutar proširenja rijeke, svoj mir pronašao je Franjevački samostan. Iako se okolnosti nastanka sedre najbolje mogu pratiti mikroskopom, posljedice koje ona stvara na rijekama vide se iz aviona. Iznad barijere, bazeni vode i otoci stvaraju pravi močvarni labirint. To je još jedna oaza života usred surovog krša. Vretenca, kukci što povezuju vodu i zrak, poput helikoptera zuje na sve strane. Život buja i iznad i ispod vode. S dna se uzdiže prava vodena džungla kroz koju s lakoćom prolaze ribe drlje. Jata tih endemskih riba plivaju između bujne podvodne vegetacije. Krka je ovdje već dovoljno topla, pa biljke bujaju i guraju se za svaki komadić dna. Svojom bujnošću podsjeća na kakav tropski vodotok. Krka je vrhunac prirodne raskoši krških rijeka. Sedra i ovdje stvara barijere preko kojih se voda obrušava u slapovima. Na rijeci Krki najimpresivnije je slapište u Europi. Skradinski buk zapijenio se i survao na čak 800 metara dužine i do 400 metara širine. Niže se slap za slapom, biser za biserom ove poznate ogrlice. Visinsku razliku od 47,5 metara svladava 17 većih i manjih terasa, otočića, rukavaca, tršćaka i šumaraka. Ispod slapova već su druge vrste riba. Odmah iza skradinskog buka dolaze cikli. Ove ribe podnose i slatku i slanu vodu. Oni su indikatori skorašnjeg ušća rijeka u more.
Krške rijeke najvećim se dijelom spajaju s morem kao estuariji, gdje se pomalo miješaju morska i slatka voda. Riječna voda teče na površini u smjeru mora, a slana voda uvlači se po dnu duboko u kopno. Estuarij Zrmanje sliči Mjesečevoj površini. No delta Neretve je potpuna suprotnost. Ova rijeka izvire i najvećim dijelom teče u susjednoj Bosni i Hercegovini, da bi u Hrvatskoj tekla tek svoju zadnju dionicu. Putem je Neretva tisućljećima nanosila sediment, ispunjavala krške pukotine i stvorila plodnu i ravnu dolinu. Nastala je najveća jadranska močvara, meka zemlja usred krša. Krške uzvisine sada su otoci u moru nepreglednih tršćaka. Kroz njih prolaze bistre i hladne riječice i rukavci Neretve. I kad se učini da je Neretva zauvijek nestala u moru, kao čarolijom izranjaju pješčani sprudovi. Neretva je oduvijek gurala svoj sediment prema Pelješcu, stvorivši tako deltu. Za vrijeme oseke, golemi pješčani žalovi privlače mnoge životinje. To je izvanredno stanište za ptice močvarice. Te ptice obožavaju mulj. Gacaju njime na svojim dugačkim nogama s velikim prstima, a plijen bez muke izvlače isto tako dugačkim kljunom. Među njima su i mali vranci, izuzetni ronioci u lovu na ukusan riblji obrok. Neretva je oduvijek bila centar raznolikosti ptica. No, u samoj blizini mora tršćake smjenjuje slana močvara. Tu rastu halofiti, biljke prilagođene slanoj vodi. Zalijeva ih i Neretva, ali i valovi morske plime. Jedna od njih je slanuša. Njene debele, mesnate stabljike odolijevaju soli. Čovjek je za sebe uzeo velik dio doline Neretve. Podigao je gradove, iskrčio trsku i zasadio plantaže. Ušće rijeke obložio je u kamen i izravno. Oteo je Neretvu u močvari i moru. Unatoč tome Neretva, kao i sve naše rijeke, još živi, dok mnoge svjetske rijeke stenju u okovima brana i regulacija. Samo žive rijeke omogućit će opstanak i nama ljudima. Voda je blago budućnosti.